vruća negdje. Treba ga mišta, pogotovo još ne. Možemo? Dobar dan, gospodo Hrvati. Macek.
slikati, nemoj mene, toliko su me preslikavali na sve mile i moguće načine. Prvo se vodio odpeljali, ja nisam znao druga staja kad bi prek ceste stavili. Da bi zrušili. Ich werde das hier auch. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodin s vama. Dragi vjernici, okupili smo se ovdje
da proslavimo jedan svečani čin, a to je otvorenje i posvećenje naše lijepe i drage kapelice. Mi smo to 1,5 godine se mučili i stvarali i eto, hvala Bogu, došlo je vrijeme da ih možemo posvetiti i pokloniti našoj župi Zabočkoj. Sada će gospodin Zdenko Vranjčić, naš odbornik, čelnik HDZ-a, reći par riječi i predati našem gospodinu župniku ključeve od kapelice. Vrijedne Hrvatice i ponosni Hrvati, dragi prijatelji i cijenjeni vjernici, dozvolite mi da vas u ime Repovca sve skupa lijepo i toplo pozdravim. Sa posebnim zadovoljstvom pozdravljam prisutno uzorito svećenstvo i općinske čelnike. U ovom teškom, povijesnom i sudbonosnom vremenu za našu Lijepu, mi smo se odlučili za izgradnju i sagradili smo ovaj Božji dom. Pritisnuti dobro nam poznatim teškoćama nije to bilo nimalo lako. No ponešeni svojom upornošću, sa pomoću mnogih prijatelja iz naše župe i posebno našeg gospodina svećenika Ivana Vnučića, nama je to uspjelo. Danas smo ponosni na taj svoj trud, ponosni smo što smo mi ta generacija i savremenici koji smo zapalili ovu luč vjere, ufanja i ljubavi. Luč koja će svijetliti put budućim generacijama ovoga kraja, a ne samo i njega, mladim naraštajima, prema vječnosti, put prema Svevišnjemu. Zbog toga zahvaljujem svima vama koji ste se sakupili danas ovdje da podijelite ovu ogromnu radost sa nama. Sa željom da se opet sretnemo ovdje kraj kapele Svetog Ivana. Prije nego što ću zamoliti našu malu Nikolinu i Gordanu da predaju ključeve ovog Božjeg doma koji je do sad bio naš, sad će biti i Božji u pravom smislu. Prije ću vam zaželiti sve najbolje i da nas ponesete u dobrim uspomenama. Živjeli! Pjevajmo pjesme zahvale, da sretno prođe dalek put, a ne slomi ga život krut. To već puno ljeta, žrtvuje se Bogu za spas svijeta. Na putu dužnosti teške, o Bože, svoju mu snagu daj, da mogne hrabno vršiti žrtvu, ljepotom svojom sinu sjaj. Gospode Bože nad vojskama, usliši molbe sluge svog i daj mu jednom počivati u slavi vječnog doma svog. Dragi naš veličasni, neću mnogo da vam zborim, mnogo riječi da vas morim. Imen da vam sretan želim, skupa s vama se veselim. Svuda nek vam sreća svijeta, živjeli na mnogo ljeta. Ja bih samo na ovo odgovorio, sad će imati 2 imendana u godini. Ali ako je to Gordana tako rekla, onda to tako mora biti. I ovo Ivanje i ovaj 4. kolovoz. Ja sam proglasio, imam 2 imendana. Gospodin veličasni, predajemo vam, kao što smo najavili, ključeve ovog Božjeg hrama.
sad koliko ima historijske točnosti u tome, naš gospodin Marijan Repovečki tvrdi da je to ključ od prastare crkve koja je nekada bila iznad današnjega doma zdravlja i da je to zapravo izvorni ključ crkve Zaborske. Pa ćemo taj ključ objesiti unutra u kapelu Svetoga Ivana, da ona bude znak neprekidnog, vjerskog, Božjeg života u ovome kraju. Hvala vam lijepo. Predraga braćo, spremamo se da svečano blagoslovimo ovu kapelu Svetoga Ivana i križ koji je u njemu. Vjerom iskažemo poštovanje vječnoj Božjoj odluci, po kojoj je u tajstvu križa postalo sakrament božanskog milosrđa. Promatrajući križ, sjetimo se da na njemu dovršen sakrament ljubavi kojim je Krist ljubio crkvu. Pozdravljajući križ, sjetimo se Krista koji je svojom krvlju uklonio svaku podijeljenost i od različitih naroda načinio jedan narod Božji. Dok častimo križ i pod tim križem Svetoga Ivana Krstitelja, sjetimo se da smo Kristovi učenici i da to ispovijedamo time što svaki pojedinac danomice nosi svoj križ i tako njega velikodušno slijedi. Zato nastojimo svom ovome slavlju prisustvovati pozorno, da bi nam što blistavije sjalo u tajstvu križa i da bismo njegovu snagu mogli što djelotvornije doživjeti. Pomolimo se. Bože, Tvoj je sin na odlasku s ovoga svijeta visio na križu i s Tobom pomirio ljudsku obitelj. Njega je najprije pokazao Sveti Ivan Krstitelj kad je svim ljudima, a najprije svojim učenicima rekao: evo jaganjca Božjega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Pogledaj ove svoje sluge koji podigavše ovaj znak spasenja, ovu kapelicu u Repovcu, neka zaštićeni njegovom moći svoj križ danomice nose i stupaju putovima evanđelja i napokon sretno prispiju do nebeskog cilja u Kristu Gospodinu našemu. Amin. Zasvirajte, možete zasvirati jedan marš, bilo koji, dok ne blagoslovimo.
glas. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Pobjedu mu pribavi desnica njegova i sveta mišica njegova. Gospodin obznani spasenje svoje, pred poganima pravednost objavi. Spomenu se dobrote i vjernosti prema domu Izraelovu. Svi krajevi svijeta vidješe spasenje Boga našega. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Sva zemljo poklikni Gospodinu, radoj se, kriči i pjevaj. Zapjevajte Gospodinu uz citru i uz zvuke glazbala, uz trublje i zvuke rogova, kričite Gospodinu kralju. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Neka huči more i što je u njemu, krug zemaljski i stanovnici njegovi, rijeke nek plješću rukama, zajedno s njima neka se raduju brda, jer Gospodin dolazi suditi zemlji, sudit će krugu zemaljskom po pravdi i pucima po pravici. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bejaše na početku, tako i sada i vijeke vjekova. Pjevajte Gospodinu pjesmu novu, jer učini djela čudesna. Danas izlažemo na javno štovanje i novi lik svetoga Ivana Krstitelja. Ovom prilikom, braćo i sestre, obavit ćemo obred kojim blagoslivljamo Boga. Stoga je potrebno da zato prije svega raspoložimo srca, te s razumijevanjem prisustvujemo slavlju. Majka Crkva vjernicima izlaže like svetaca na javno čašćenje zato da imamo pred očima one koji su Krista vjerno slijedili, a sveti Ivan ga je javno pokazao i zaigrao u utrobi majke prije nego se rodio. Slijedimo njihov primjer i tražimo onaj budući grad, te stupajmo putem kojim ćemo najsigurnije doći do savršena jedinstva s Kristom, jer sveci su prijatelji i su baštinici Isusa Krista. Oni su naša braća i izvanredni dobročinitelji. Oni nas ljube, stoje uz nas, brižno za nas posreduju i na čudesan su način u zajedništvu s nama. Bože svetosti, ti si dao da u tvojim svecima blistaju čudesa. Tvoje mnogovrsne milosti daj da u njima slavimo tvoju veličinu, molimo te. Gospodine, premudri Bože, ti si po Kristu postavio apostole da budu temeljem crkve. Sačuvaj svoje vjernike u njihovu nauku, molimo te. Ti si mučenicima dao svjedočku hrabrost sve do prolijevanja krvi. Daj da kršćani budu vjerni svjedoci tvoga Sina, molimo te. U svim svecima ti pokazuješ svoju svetost, te očituješ svoje lice i svoju riječ. Daj nama svojim vjernicima da svete tako čujemo, te što tješnije uz njih prionemo. Crkvi u času kad se rađa da poslao Duha Svetoga utješitelja. Duh Sveti je glas koji učuje o tajne svetosti. On je dah koji potiče na hrabrost i blagost, i oganj koji vjernička srca raspaljuje ljubavlju. On je božansko sjeme što donosi preobilne plodove milosti. Tebe dakle, Gospodine, danas slavimo. On ti obogatio darovima istog Duha svetoga Ivana Krstitelja, kome je načas nastojenjem tvojih slugu izrađen ovaj lik. Udjeli svojim vjernicima da slijede stope Gospodina našega Isusa Krista, te promatrajući primjer svetog Ivana Krstitelja prispiju do čovjeka savršena, do mjera uzrasta punine Kristove, neka riječju i primjerom navješćuju evanđelje, spremni da zato evanđelje i krv svoju žrtvuju. Neka danovice nose križ Gospodinov i predano služe tebi i braći. Neka ispunjaju dužnosti zemaljskog grada i prodahnu ga duhom Kristovim, a oči svoje neka uzdižu prema nebeskom prebivalištu, gdje ćeš i ti oče primiti da ondje kraljuju s tvojim Sinom, što te molimo po Kristu Gospodinu.
poslanice svetoga Petra Apostola. Predragi, iako Isusa ne vidjeste, vi ga ljubite, iako ga još ne gledate, vjerujete, te klikćete od radosti nezrecive i proslavljene što postigoste svrhu svoje vjere, spasenje duša. To su spasenje istraživali i pronicali proroci koji prorokovalo o milosti vama namenjenoj. Pronicali su na koje ili kakvo vrijeme smjeraše Duh Hristov u njima, koji unaprijed svjedočio o Kristovim patnjama te slavama što su nakon njih imale doći. Bi im objavljeno da ne sebi nego vama poslužuje ono što vam sada u Duhu Svetom s neba poslanom navijestiše blagovjesnici vaši, a nada što se i anđeli žude nadviti. Riječ je Gospodnja. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Gospodine, proničeš me svega i poznaješ. Ti znaš kada sjednem i kada ustanem, izdaleka ti već misli moje poznaješ. Odamli ili ležim, sve ti vidiš, znani su ti svi moji putovi. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Jer ti si moje stvorio bubrege, sapkao me u krilu majčinu. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno, što su djela tvoja predivna. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Kojima upitaju oca kojim ga imenom želi prozvati. On zaište pločicu i napisa Ivan mu je ime. Svi se začude, a njemu se umah otvoriše usta i jezik, te progovori blagoslivljajući Boga. Je međutim rastao i duhom jačao. Boravio je u pustinji sve do dana svoga javnog nastupa pred Izraelom. Riječ je Gospodnja. Bio je tako veseo da se mu rekao, pa nitko ti to ne može odbiti, koga god ćeš pozvat. Svi ćemo radosno i sretni doći, jer iz tebe izlazi sreća i radost nad ovim lijepim uspjehom koji je učinjen ovdje. A malo prije kad smo stigli nas dva ovdje i kad sam zagledao toranj i vidio u kapelu, rekao sam, može stati na svaku ulicu glavnog grada Hrvatske u Zagrebu. Može stati gdje god bi se postavila. Lijepo je uređena, krasno izgrađena, a sa srcem i s ljubavlju stvorena. On mi je na to rekao, Pepek, na godinu će biti ovdje zvonac. I zvonit će. I ono što nije bilo, bit će i u ovom krasnom selu Repovcu, bit će kapela s tornjem. A sada vidljivo je da vam je vruće, na suncu ste, ali mi koji smo i ovdje obučeni nismo u boljem položaju. Ali mislim i oni koji su gradili, znojili su se, pa ćemo izdržati ovo vrijeme. Dragi posjetitelji, prvi puta u povijesti vjere i crkve ovoga dola, ove ulice i kapele svetoga Ivana Krstitelja. Čuli smo malo prije, dogodilo se u prošlosti, gotovo prije 2000 godina. Jedna žena imenom Elizabeta i jedan muž, njezin svećenik Zaharija, dobili su dijete, sinčića, radosni i sretni. I kupilo selo, prijatelji, rodbina i znanci, i pitali su koje ćete mu ime dati. Rekli su složno, Zaharija je napisao jer je bio nijem. Ali kad je napisao na pločici ime Ivan, u taj čas prestala je nijemost
otvorile su se usne i čovjek zdravo progovori. A okupljeni narod, sav ushićen, progovori i zaključi: što li će biti od ovog djeteta kojega ovakvo čudo na samom početku njegova zemaljskog života prati. A je ljubav, gradila ju je marljivost i mar naših zagorskih ruku i zagorskih srdaca. Isus Krist, rođeni po naciji Židov, bogočovjek, prihvaća tradiciju i usud židovskog naroda. Crkva, nasljedovateljica Isusa Krista na zemlji, ucijepljuje se u razne narode svijeta i postaje dio toga naroda. Hrvatski narod bio bi nezamisliv bez zajedništva s crkvom. Pape rimski već 13 stoljeća stvaraju kontrakte, dogovore, ugovore s hrvatskim narodom. 13 stoljeća kršćanstva u Hrvata. Zatim povijesnim vremenima za slobodu, za demokraciju, za ovo da gradimo crkve na svom terenu, za svoje potrebe, da živimo u slobodi ljudi, ljudskoj, humanoj, slobodi vjerskoj. Doprinijela je mnogo iseljena Hrvatska. I ti Hrvati ne žale i govore: doprinijet ćemo i materijalno sve što od nas tražite, da što prije Hrvatska, 13 stoljeća kršćanska, kulturna, sa povijesnom pozitivnom tradicijom, što prije uđe i bude primljena u blagostanje zapadnog svijeta. I tu pamtimo, mi Hrvati ništa ne molimo zapadni svijet, jer nema u Europi naroda koji je primio naziv kao hrvatski narod u prošlosti ante murales Christianorum, preziđe kršćanstva, bedemi kršćanstva. Hrvati su se stoljećima borili ne samo za pedalj svoje zemlje, za svoje crkve, svoja ognjišta, svoje žene, svoju djecu. Borili su se za čitav taj zapad koji sada želi mrvicu vraćat ili gotovo ništa ne priznat hrvatski narod. A hrvatski narod je stoljećima za krst časni i slobodu zlatnu, dok su oni na zapadu civilizaciju, biblioteku, književnost, glazbu. Naš je sin hrvatskoga roda sablju pasao i kopljem branio ove terene i branio cijelu zapadnu Europu. Zato kad Hrvati traže primitak, oni ne traže milost, nego traže da im se nešto malo vrati, ono što su oni povijesnu krvlju svoju itekako zaslužili. Ima ova kapela budućnost, ima ovaj narod budućnost. S vjerom u Boga, vjerni crkvi, krećemo u sigurniju i ljepšu budućnost. Neka Bog poživi ovo selo Repovec, župu Zabok, ovu kapelu Svetog Ivana Krstitelja, sve koji su ju gradili, koji su za nju doprinosili, sve u budućnosti kad nas ne bu, ko će prolaziti ovuda, skinut kapu i bogobojazno i s poštovanjem pozdraviti. A ova kapela neka štiti Zabočki kraj, Repovečki kraj i ovaj kraj Hrvatskoga Zagorja od svake nepogode, od svakog zla vremena. Neka uščuva tijela i duše naše Božjim blagoslovom na zemlji, a jednom da se nađemo u sretnoj vječnosti. Amen. To je čestitka i neka vas Bog poživi. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje,
Zapjevat ćemo Djevice nevina. Malo pazite na tak kako muzika može čivati. Molite, braćo, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primi, Gospodin, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svoje svetoj crkvi. Gospodine, pogledaj milostivo darove što ih prinosimo na svetkovinu Ivana Krstitelja. Daj da ovo što u otajstvu slavimo, odanim životom ostvarimo, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Ore srca. Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svakdje zahvaljujemo Tebi. Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Njegovo je divno djelo, što smo po vazmenom otajstvu
od grijeha i jarma smrti, pozvani na milost. Rod smo izabrani, kraljevsko svećenstvo, sveti puk narod tebi stečen, da posvuda navještamo tvoja silna tijela, jer si nas iz tame pozvao u svoje divno svjetlo. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. I dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smireno Te molimo da nas pričesnike tijela i krvi Hristove Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Ivanom Pavlom, biskupom našim Franjom i sveokupnim svećenstvom. Spomeni se bolesne Anke Balije, rođene Repovečki, i svih pokojnih Repovčana i svih naših pokojnika i Zabog, koje si s ovoga svijeta pozvao k sebi. Daj da oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina postanu divnicama i njegova uskrsnuća. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnoše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim apostolima i svim svetima, koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom milu Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaži koje uzima grijeh svijeta, daruj nam mir.
Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu Jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš u krov moj, nego samo reci riječi, ozdravit će duša moja. Se trudili oko ove kapele, to je u prvom redu cijeli Repovečki zbor. Interesantno je to kako je narod primijetio da su jedni lijevi, jedni su desni, a jedni su neutralni. Pa su na kraju rekli da desni su pobjedili, srednji su se priklonili, a ovi lijevi su pomogli. Ja bi ovom zgodom htio istaknuti malu kronologiju toga svetoga mjesta sada a to je prije toga. To je neosporno naš gospodin Zdenko Vrančić, za kojega bi molio jedan lijepi pljesak, jer je ustupio svoje dvorište. Tu je zapravo njegova stara kuća bila. Mnogi su se dvoumili, ja sam htio tu dolje malo kapelu napraviti, ali Zdenko nije bio neka uska srca, nego je rekao, htio sam tu gore napraviti na raskrišću gdje nije bi toliko smetalo, gdje bi bilo malo više prostora. A Zdenko je rekao, Časnik, gdje god treba, koji dio komad ovoga dvorišća treba zeti, samo zemite za kapelu. Dakle, svaka mu čast. I on je vodio i financijske poslove oko toga, brinuo se oko toga i oko dozvola i zajedno s nama i sa Tonom i sa svima je surađivao na jedan velik, zaista jedan pravi način, iskreni način, što je jako važno. Nije on to radio iz nekakve, kako bi to rekli, koristi ili neke slave, nego zbilja iz svoga srca, zato sam mu iskreno zahvalan. Najviše bi, s treće strane, treba najviše osvijetliti našeg glavnog graditelja, a to naš Dragec i ova hiša tu prek puta. On je podigao svoje ruke i kucat i krvavo muči za druge stvari, oko drugih stvari, ali on je bio glavni graditelj. On je bio, nazovem ga tako, malo Michelangelo ove kapele ili Bramante ove kapele, tako da. Kad su svi htjeli zatajiti, onda Dragac nikad nije zatajio, zato je njegovo posebno pravo. Ovdje bi, dakle, uz sve vas Repovčane, vi koji ste poslali tamo strešnjake za 2 odojka, to ćemo potrošiti. Zahvalio bi našoj glazbi koja nas je obradovala po starom običaju i tako i to spada. Svi smo mi skupa jedan Božji narod koji radosno putuje prema vječnoj domovini i vječnoj luci gdje nas čeka Krist Gospodin, na koga je pokazao sveti Ivan, evo jaganjca Božjeg, evo ono koji oduzima grijehe svijeta. Vidimo ovdje i našega umjetnika, a to je gospodin Belina, Dragec, koji je izradio ove kipove. On je to velikodušno prihvatio, on je više stvari napravio za nas i ovdje je napravio to uz jednu zbilja primamljivu i dobru cijenu. Druge godine još ćemo neke stvari napraviti, pa bude to vam napravili, to se razumije. Ali vidimo ovdje i gospodina našega staroga gospodina, ili pravog gospodina Kautnikera i gospodina Cvjetića, vidim, kojima ćemo dati na dužnost, jer je bilo prekratko vrijeme. Malo je gospodin Kautniker landrao po svijetu, pa nije dostigao pofarbati ove kipove. Ali ćemo mi to napraviti. Napravit ćemo tako da bude to zbilja za jedno
i Kut je sad lijepo, vizuelno za oko i premamljivo, ali je narod ipak zato da bude to ipak u boji. Još morao bi ispraviti našeg izaslanika, uzoritu kardinala Franju Kuharića, to je naš pričasni Pepe koji zahvaljujemo na toplim riječima. I gospodina Mateka koji je naš stari pajdaš. Njega pa zna cijelo se. Morao bi našeg izaslanika ispraviti. Nije rok druga godina da se postavi zvono, nego je rok je 29.8.1991. godine. Ja sam stvar. I na kraju, kažem, svima vama zahvaljujem koji ste se brinuli oko ovih stolova i oko svega skupa. Svi koji ste ovdje, selo Repovac vas poziva na zajedničku gozbu. Imaju odlojaka, imaju puricu, rakiću, svega su oni pripremili. Svi tamo lijepo sjednite s ove strane, s druge strane, po familijama. Nek bude to blagdan i radost za ovo selo. I na kraju da proglasim ovu kapelu otvorenim. Od sada će biti ovako. Uvijek će biti proštenje ovdje nedelja prije Svetog Ivana Krstitelja, da ne bi eventualno došlo u takozvanu koliziju sa Svetim Petrom i Pavlom. Dakle, nedelja prije Ivanja. Budući da Sveti Ivan toliko veliki svetac ima dva blagdana, a to je i glavosjek Svetog Ivana, to je 29.8. A tu nedelju ćemo slaviti uvijek nakon glavosjeka Svetog Ivana. Znači, on prvu nedelju poslije 29. To su službeni blagdani za selo Repovec i to su blagdani kad se ne smije delati, ni kositi, ni ništa drugo. Nego samo goste primati i lijepo počastiti. Dakako da ćemo imati ovdje i zahvalnu nedelju. Uvest ćemo jednu novost, a to će biti druga nedelja u listopadu. Prva nedelja je kod nas poštenje u Zaboku, a druga nedelja u listopadu, ona će biti, svagdje imaju blagoslovo vina, a mi ćemo imati ovdje blagoslov mošta. Nek se uvede neka novina. Dakle, druga nedelja u listopadu i opet je službena nedelja, to je blagoslov mošta.
lijepo bih vas molio, svi darovi koje ćete donijeti ovdje u kapelu, sad ćemo budete malo uštinu srce pogledati, idu za kupovinu novog zvona. Pa tako ne bi dati ni rodara. Bog, slava i radovanje svetaca koji vam pruža pomoć njihove zaštite, neka vas blagoslovi trajnim blagoslovom. Amen. Zagovor svetoga Ivana Krstitelja neka vas oslobodi sviju sadašnjih zala i primjer njegova svetog života neka vas pouči da uvijek spremno služite Bogu i braći ljudima. Amen. Sa svima svetima uživali mir i radost vječne domovine, u njoj se djeca crkve združuju s nebesnim građanima na veselje svega Božeg naroda. Amen. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Pođimo u miru Božjem. Sad ćemo zapeti. Lijepa si lijepa.